Najljepša definicija takvaluka je budi tamo gdje Allah voli da te vidi. Onako kako bi čovjek trebao voliti. Džulibatil kulubu ala hubbi men ahsana ilayha. Allah je dao da srca voli onoga komu kojim čini dobro. Ko nama najviše čini dobro? Allah. Ko nam srca održava u grudima? Allah. Ko nam daje zdravlje? Allah. Ko nas uvodi u svoju milost? Allah. I kad imaš tu svijest i kad si lijepo definisao sebi tu vrijednost, da budeš tamo gdje Allah voli da te vidi, a da ne budeš tamo gdje Allah ne voli da te vidi, onda jednostavno imaš svijest. I zato Ramazan kada dolazi, svako dobro dolazi.